program Zaželi je zapravo patent ove hrvatske vlade s ciljem prevencije institucionalizacije i podizanja razine društvene odgovornosti i solidarnosti na najviše mogući stupanj. S obzirom na veliki broj naših starijih sugrađana, posebice samačkih domaćinstava, kroz program Zaželi, kroz sredstva Europske unije, ali isto tako i državnog proračuna, mi smo omogućili u dosad tri faze provedbu ovog programa koji se kroz 3,5 godine razvijao. I ja mislim da smo kroz ovu četvrti poziv zapravo sazreli do te razine da kontinuitet provođenja ove usluge pomoć u kući omogućimo na sljedeće 3 godine. Naravno da nam je za to trebao puno veća suma novaca u državnom proračunu, no što smo imali predviđeno kroz Europski socijalni fond do 2027. I upravo zbog toga reagirala je ne samo Vlada Republike Hrvatske, nego i Europska komisija, koja u razliku od gotovo 400 milijuna eura osigurala dodatnim sredstvima. To znači da svih onih gotovo 600 prijavitelja koji su se prijavili iz gotovo sve do jedne jedinice lokalne samouprave u Republici Hrvatskoj, ukoliko su prošli administrativnu provjeru, mogu računati na ova sredstva. Danas u Slavonskom Brodu s još 2 ugovora koji ćemo uručiti nešto kasnije u Pleternici, mi smo omogućili zapošljavanje 350, ne samo žena, nego po prvi put u ovom krugu mogu se zapošljavati i muškarci. I dakle, izvan institucijsku uslugu pomoć u kući za gotovo 2100 naših starijih sugrađana. Na ovaj način ne samo da preveniramo institucionalizaciju, posebice ovdje u Slavoniji, nego omogućavamo dakle zaista jednu kvalitetnu socijalnu uslugu na način da ti ljudi koji su dobili priliku za posao pomognu našim starima u njihovim svakodnevnim i kućanskim poslovima i nabavci lijekova i dakle sve ono što čime im mogu zapravo omogućiti ugodniji i lagodniji život u njihovom domu. Uz to, ova vlada imala je strateški cilj izgraditi dodatne kapacitete upravo u domovima za starije. Kroz nacionalni plan oporavka i otpornosti predvidjeli smo negdje oko 50 milijuna eura s obzirom na pristigle prijave. Plan je bio izgraditi 8 takvih centara diljem Hrvatske, s obzirom da iz svake županije koja se prijavila, njih ukupno 18, stigli zaista isto vrijedni projekti i projekti koji žele u lokalnoj zajednici izgraditi nove kapacitete smještajnog tipa, ali još više, dakle, i pružiti izvan institucijske usluge. Vlada je osigurala dodatnih još 50 milijuna eura, a onda jedinice lokalne i regionalne samouprave dodatnih 50, tako da sa 150 milijuna eura krećemo u izgradnju 18 novih centara. Jedan takav je i ovdje u Brodsko-posavskoj županiji, općina Vrpolje, a partner Brodsko-posavska županija, koji će također pokrenuti investiciju vrijednu nešto više od 6,5 milijuna eura, a bespovratna sredstva koje će omogućiti vlada kako iz nacionalnih sredstava, tako i iz Europskog fonda 5 milijuna eura. Sjednica vlade u četvrtak bit će još jedan sveobuhvatan paket pomoći kako našim sugrađanima, posebice onima sa nižim primanjima, tako dakle i gospodarstvu, iako inflatorni pritisci usporavaju, inflacija stagnira, mi zapravo i ovim za umirovljenike 8. krugom želimo dati jasan signal dok god porast troškova života je uvijek prisutna, dakle, u našem društvu i ekonomiji, vlada će reagirati. Prema tome, još jedan sveobuhvatan paket koji će naravno biti odgovor i pomoć našim starima, našim umirovljenicima, ali ne samo i njima. I naravno da nastavljamo sa ovim još uvijek, dakle, povlaštenim, privilegiranim cijenama kako električne energije, tako naftnih derivata, i želimo zapravo da ovaj porast cijena uzrokovan svim anomalijama na području Europe i svijeta, zapravo vlada bude taj sigurnosni filter koji onda onemogućava da utjecaj inflacije najviše pogode naše građane, posebice one sa nižim primanjima.